Dobar večer, poštovani gledatelji. Ja sam Mirjam Petretić-Coha i gledate vijesti Mreža TV Zagreb. Projekt Čazma Natura nalazi se u završnoj fazi. Najveći je to projekt u povijesti grada vrijedan 26 milijuna kuna, koji će pozicionirati Čazmu kao novo turističko središte i grad zelenog turizma. Čazma Natura, projekt započet još 2017. godine, bliži se svom završetku. Vrijedan je 26 milijuna kuna. Potpuno mijenja vizuru grada, čini ga modernim i kao konačni cilj, izgradnjom prvog hrvatskog biokupališta, pozicionirat će Čazmu kao jednu od najvećih kontinentalnih turističkih atrakcija. Prvi biološki bazen u Čazmi, dimenzija će biti 1500 metara kvadratnih, sastojat će se od pličeg i dubljeg dijela bazena, tako da ćemo omogućiti i plivačima i neplivačima pristup bazenu, osigurat ćemo i pristup za invalide, a dnevno će na bazenu moći biti oko 500 kupača u jednom trenu. Ne uspoređujemo naš bazen sa bazenima u okolici s obzirom da se radi o biološkom bazenu i nama broj posjetitelja najviše ovisio o dimenzijama bazena zbog čišćenja samog bazena, ali mislimo da je naš bazen među većima u županiji. Nakon izgradnje biološkog bazena koji je prvi takav u Hrvatskoj, gdje vjerujem da će biti prepoznati turistički i pa i zdravstveno na koncu konca, to je bazen koji ne koristi kemikalije i hit je u europskim zemljama, budući da Čazma i radi pomalo na svojoj turističkoj prepoznatljivosti, ovo će sigurno biti jedna kockica koja bi mogla oplemeniti cijelu tu našu ponudu. Vrlo će biti atraktivna za školu u prirodi jer nudimo jedan cjeloviti program za školarce gdje mogu doći u Čazmu, provesti jedan dan u edukativnoj radionici ili školi u prirodi ili pak okupati se na kraju i u tom biobazenu. Uz radove na prvom hrvatskom biokupalištu, projekt se završava i na još nekoliko lokacija. Trenutno izvodimo interpretacijski centar Biopark Čazma, dakle bazen. Uređuje se lokalitet Medijama koja je u 80% završnoj fazi, te nam je ostala još počna tematska staza Dolina Česme i sad nam slijede promotivne aktivnosti koje smo već krenuli pripremati. Radi se o izradi promotivnih materijala za turističke zajednice i turističke agencije na području županija, ali i države, te priprema promotivnih materijala za sudjelovanje na sajmovima turizma u Hrvatskoj i inozemstvu. Svi radovi u sklopu projekta trebali bi završiti za nekoliko mjeseci, kako bi već iduće sezone turisti mogli uz biokupalište posjetiti i primjerice šetnicu uz rijeku Česmu, bike park na sportskim terenima, ribolovni centar Vustje i geopark Pleterac. Turska agencija za koordinaciju i suradnju TIKA, razvojna agencija pri Ministarstvu kulture i turizma Republike Turske. U Hrvatskoj djeluje već godinama, a posljednja humanitarna akcija koju je organizirala zove se potpore osobama u potrebi u zoni potresa u Hrvatskoj. Tom prigodom donirali su 300 električnih prijenosnih kuhala gradskom društvu Crvenog križa Sisak. U kontejnerskom naselju u Sisku, u kojem su smješteni građani čiji su objekti pretrpjeli oštećenja u potresu, donirano je 300 električnih prijenosnih kuhala. Donacija je to Turske agencije za koordinaciju i suradnju TIKE, a u ovoj situaciji u kojoj se nalaze, svaka je pomoć dobrodošla. Stvarno želim od srca zahvaliti našim već dugogodišnjim prijateljima iz TIKE. Ovo je već jedna u nizu 10. možda njihova akcija pomoći gradu Sisku, ne samo kada je u pitanju potres, nego i prije potresa razvoj civilnog društva, pomoć dječjoj knjižnici, pomoć knjižnici za odrasle, bošnjačkoj knjižnici. Grad Sisak također se veseli suradnju u budućnosti sa TIKOM, koje će zasigurno biti, a zamjenik gradonačelnice napomenuo da je Republika Turska do sada puno pomogla nakon potresa. Kao što se zna da se prijateljstvo najbolje vidi u nedaći. U ove nedaći prijatelji iz Turske su bili među prvima kojima su došli ne samo gradu Sisku, nego cijelom potresom pogođenom području. Znate da mnogi kontejneri koji su raspoređeni na području potresa su iz donacije Turske, jedne u nizu država među prvima koji su pomogli Republici Hrvatskoj u sanaciji potresom pogođenog područja.
TIKA je nakon razornog potresa odmah priskočila u pomoć Sisačko-moslavačkoj županiji, a u prvim danima nakon potresa njezina donacija stamenih kontejnera olakšala je život mnogim građanima. Najvažnija njihova donacija na području grada Siska, a time u biti donacije Republici Hrvatskoj, su njihovi kontejneri. U prvim noćima kada je, znate, bilo nedostatak kontejnera, ne samo na području grada Siska, nego na cijelom ovom području, a i dan danas imamo još uvijek ljude koji nisu zbrinuti adekvatno putem ponuđenog kontejnera. Turska je tu donirala samo na području grada Siska negdje preko 50 kontejnera koji su došli iz Turske. Koordinatorica programa Zagrebačkog ureda TIKE izrazila je zadovoljstvo humanitarnom akcijom i činjenicom da se i na ovaj način moglo pomoći osobama kojima je pomoć prijeko potrebna. Ovdje smo kako bismo donirali 300 prijenosnih električnih kuhala ljudima koji žive u kontejnerskom naselju. Sljedećeg tjedna donirat ćemo i invalidske toalete za ljude kojima je to potrebno i drago nam je što možemo pomoći. Ovakve humanitarne akcije mogu se i u buduće očekivati. Njima će se koliko toliko pomoći građanima koji već dugo ne mogu živjeti u svojim domovima, ali ono što njih naravno najviše zanima je kada će se u njih moći vratiti i kada će obnova potresom pogođenih područja zaista započeti. Svega 20 prosvjednika okupilo se na Markovom trgu kako bi iskazali nezadovoljstvo mjerama Nacionalnog stožera civilne zaštite. Epidemija koronavirusa je, kažu, politički projekt, a predstavnike vlade su pozvali da izađu van i saslušaju njihove poruke. Na prosvjedu pod nazivom Šum u eteru prosvjedovalo se i protiv drugih procesa u Republici Hrvatskoj. Markov trg u Zagrebu danas je bio središte prosvjeda pod nazivom Šum u eteru. 20 prosvjednika iskazalo je nezadovoljstvo zbog postojećih epidemioloških mjera. Epidemija koronavirusa je, kažu, politički projekt, cjepivo je eksperimentalno, a svojim istupom žele zaustaviti daljnje širenje laži. Zamjeramo im godinu i pol dana terora, sijanja straha putem medija, putem influencera raznih, skakanja po našim živcima, zatvaranja, oduzimanja prava slobode koja su nam ustavom zajamčena. Poručuju kako su zbog epidemije koronavirusa i mjera Nacionalnog stožera civilne zaštite mnogi nepravedno ostali bez posla. Postotak smrtnosti je vrlo malen da bi se zatvarala ekonomija, da bi se nas godinu i pol dana maltretiralo. Ako je bolest, onda je to bolest kao gripa. Ja sam zbog mjera zatvorila lokal. Sin mi je izgubio 2 puta posao, zbog mjera. Ispred vlade su poručili kako im je dosta laži i afera koje prolaze mimo svakog zakona, ali i njihove samovolje u donošenju odluka. Dakle, oni uopće ne dopuštaju izbor sudaca da narod bira, nego oni to među sobom dijele. A što se tiče epidemioloških mjera, pravo na izbor i na slobodu. Ako se tko želi cijepiti, neka se cijepi, ako ne, ne. Isto tako i za maske i za sve ostalo. Obvezno cijepljenje nije uvedeno, ali nas oni ograničavaju sa različitim drugim mjerama, poput, ne znam, ne možemo putovati preko granice, kad je turizam, kad je sezona, sve je omogućeno, čim se to makne, onemogućava se opet. Okupljeni prosvjednici nosili su transparente vezane i za ostale političke procese. Mi želimo samo da vlast posluša da je narod nezadovoljan, da su nam stvorili takvu atmosferu gdje ljudi odlaze iz zemlje, gdje se krše osnovna ljudska prava i pravo na izbor i slobodu. Svoje zahtjeve urudžbirat će vladi Republike Hrvatske, a ako ne dođe do dijaloga, najavljuju novi prosvjed. Društveni dom Banova Jaruga početkom pedagoške godine ugostio je vrtićance, a svečanim otvorenjem i drugi su korisnici stupili u dugo očekivani prostor. Uređenje višenamjenskog prostora vrijednosti je 11 milijuna i 400 tisuća kuna, a sufinancirano je sredstvima europskih i nacionalnih fondova. Uz prigodan program dječjeg vrtića i kuda Banova Jaruga svečano je započeto korištenje rekonstruiranog i dograđenog objekta društvenog doma u ovom kutinskom prigradskom naselju. To je jedan višenamjenski dom, znači sastoji se od prostora dječjeg vrtića, od prostora za društvene aktivnosti, znači jedne sale i 4 prostorije za udruge koje imaju svoju aktivnost na ovom području.
Ja se nadam da ćemo kroz izgradnju ovog doma i kroz njegovu multifunkcionalnost dati jedan još doprinos da udruge koje ovdje rade da imaju uvjete da budu još aktivnije, da svi su ovi građani Banove Jaruge i ostalih naselja imaju kvalitetan prostor za sve svoje društvene aktivnosti. Dugo očekivanom rekonstrukcijom društvenog doma zadovoljni su i mještani Banove Jaruge. 30 godina Banova Jaruga nije imala dom u kojem je mogla normalno se služiti. Tako da ovo sad što smo uspjeli dobiti ovaj dom je za nas velika stvar. Osim rekonstrukcije, projekt je uključio i adekvatno opremanje te uređenje okoliša, dok je uređenjem prostora dječjeg vrtića oslobođena jedna učionica u osnovnoj školi Banova Jaruga. Cijela investicija sad, kad smo uključili sve troškove na uređenju objekta, opremanju i vanjske troškove, još neke troškove koje ćemo imati nakon što se završi izgradnja odrezacijske stanice, znači nismo potpuno gotovi s radovima, imamo nešto radova na vanjskom uređenju okoliša, će doći do 11,4 milijuna kuna. Ukupno iz EU fondova od strane RH i od ministarstva ćemo negdje dobiti oko 7,9 milijuna kuna. Ostatak je na gradskom proračunu. Cilj grada Kutine je poboljšati kvalitetu življenja stanovnika u prigradskim naseljima, a ovo je samo jedan projekt u nizu u kojem se to ostvaruje. Na Metalurškom fakultetu u Sisku održana je svečana promocija diplomiranih studenata i dodjela nagrada studentima. Iako je prošla akademska godina bila izazovna zbog potresa i epidemiološke situacije, 18 studenata uspješno je riješilo sve svoje akademske obveze i primilo zaslužene diplome. Na već 47. promociji na Metalurškom fakultetu diplome je primilo 18 studenata koji su svoja zvanja i diplome stekli u akademskoj 2019. i 2020. no pandemija, a potom i potres, odgodili su svečani čin promocije. Završila sam treću godinu preddiplomskog studija na metalurgiji i evo, napokon smo dočekali promociju, jako smo sretni, veselimo se da to možemo obilježiti, pogotovo na fakultetu, s obzirom na situaciju što je bila, što nas je pogodio i potres i COVID, tako da smo evo svi sretni i veselimo se. Završio sam treću godinu Metalurškog fakulteta, smjer industrijska ekologija i evo, napokon smo dočekali i tu promociju, trebala je biti u 12. mjesecu, ali zbog COVID-a i zbog sve nastale situacije smo tu gdje jesmo. Dio diplomanata zaposlenje je pronašao i prije završetka studija i to je ono čime se mi ponosimo, istakla je dekanica Metalurškog fakulteta. To su posebne generacije koje imaju rijetka znanja, vještine, kompetencije. Nije to samo to. Mi smo ovdje suočeni sa velikim izazovima. Od poslijeratne, pa rekla bih još nedovršene obnove, suočili smo se i sa postpotresnim devastacijama, lošim studentskim standardom. Evo govorimo o studentskom domu o kome maštamo već godinama. Građevinska dozvola je izdana netom prije ovog razornog potresa. Nadamo se da će uskoro doći i suport u smislu financiranja. Metalurški fakultet ostvaruje i dobru suradnju sa Sisačko-moslavačkom županijom kroz partnerstvo u projektima poput Centra za ljevarstvo Simet, ali i kroz stipendiranje studenata metalurgije. Vjerujem da će mnogi od njih nastaviti raditi, ostati raditi i na području Sisačko-moslavačke županije, da će unapređivati živote kako u svojim gradovima, tako u svojim županijama, a u konačnici i u samoj Republici Hrvatskoj. Zbog toga nam je jako drago da je ovdje se jako dobro radi, da se nastavljaju i rade novi projekti, a Sisačko-moslavačka županija u tim razvoju novih projekata će uvijek biti partner Metalurškom fakultetu. Promociji na Metalurškom fakultetu nazočio je i rektor Sveučilišta u Zagrebu. Sveučilište u Zagrebu je posljednjih 7 godina učinilo sve da revitalizira metalursku struku i da osvijestimo kvalitetu ovoga maloga, ali vrlo značajnog fakulteta koji je u zadnjih 7 godina prolazio kroz neke krize, dakle broja studenata. Međutim, mi smo jako puno načinili da taj struka opstane, da postanemo svjesni da bez metalurške struke koja ima veliku budućnost i da promijenimo paradigme zapošljavanja, pokažemo da ta struka
i bez takve struke Hrvatska ne može. Iako je za diplomirane studente Metalurškog fakulteta posao osiguran, nužno je i poboljšanje studentskog standarda kako bi se što više budućih studenata odlučilo za studij metalurgije, jedini takav u Hrvatskoj. Stoga je uz obnovu u potresu oštećene zgrade fakulteta te izgradnju studentskog doma u planu i uređenje restorana u suterenu Metalurškog fakulteta. Zdravstvena njega u kući sastavni je dio primarne zdravstvene zaštite. Namijenjena je nepokretnim, polupokretnim ili teško pokretnim osobama, osobama u fazi pogoršanja ili komplikacija kod kroničnih bolesti. Zdravstvenu njegu u kući obavljaju medicinske sestre s položenim stručnim ispitom. Kako bi s tom profesijom bolje upoznali javnost, održan je Dan otvorenih vrata. Usluge zdravstvene njege u kući uključuju sve postupke opće i specijalne njege bolesnika koje je medicinska sestra ovlaštena provoditi samostalno. Provode ju školovane medicinske sestre i tehničari. Udruga medicinskih sestara zdravstvene njege u kući održala je Dan otvorenih vrata kako bi ljude bolje upoznala s tom djelatnosti. Dan otvorenih vrata zdravstvene njege bolesnika u kući. Dan otvorenih vrata organizira Udruga medicinskih sestara zdravstvene njege u kući. Cilj ovoga dana je da promoviramo svoju djelatnost koja je jedna od najmlađih djelatnosti u primarnoj zdravstvenoj zaštiti i drugi cilj nam je da upoznamo širu javnost sa djelokrugom rada naše djelatnosti. Mi se skrbimo o pacijentima sve životne dobi, od male djece do starijih osoba koji su u potrebi za zdravstvenom skrbi. Na Danu otvorenih vrata bilo je riječi i o samoj djelatnosti zdravstvene njege u kući, uvjetima rada, pričalo se i o problemima na koje nailaze na terenu, a svakodnevni su. U jeku koronavirusa oni nisu prestajali s obavljanjem svoje dužnosti, te su i dalje i u najtežim uvjetima obavljali svoj posao na razini. Želio bih napomenuti da je rad zdravstvene njege u kući inače u otežanim uvjetima, jer mi sve naše postupke koje provodimo, provodimo kod pacijenta doma. Sad, uz to, za vrijeme COVID pandemije, naravno da su ti uvjeti rada bili kudikamo i teži i otežavajući. Želio bih napomenuti da smo od samog starta radili po napucima nacionalnog stožera. Po samom tom naputku bilo nam je dano do znanja da svaki pacijent koji je hematološki, onkološki, polupokretan, pokretan, naravno mora je biti zbrinut. Znači, za vrijeme pandemije, kad je relativno cijela kugla zemaljska stala, mi smo svakodnevno obavljali naše dužnosti i brinuli se o našim pacijentima, odnosno bolesnicima. Naravno, pridržavanjem propisanih mjera na terenu nije bilo nikakvih posljedica. Zbog tog velikodušnog i nesebičnog rada svim sestrama i medicinskim tehničarima nije bilo lako. No još jednom su pokazali da je riječ heroji pravi sinonim za njihovu profesiju. U srcu Moslavine Voloderu proteklog je vikenda održana jedna od najvećih i najstarijih manifestacija u Hrvatskoj posvećena berbenim običajima, vinu i vinogradarima, ali i folkloru. Riječ je o voloderskim jesenima koje su ove godine obilježile svoje 54. izdanje. Voloderske jeseni prošloga su vikenda obilovale mnoštvom različitih sadržaja, gdje su doista sve generacije mogle pronaći ponešto za sebe. Stoga ni ne čudi dobra posjećenost i zadovoljstvo uvedenim novinama. Radimo koncepciju da petak bude vezan za djecu i da pokušamo preko te djece prenesti tradiciju na budućnost, to jest na njih. A ove ostale dane smo na neki način posvetili, ajmo reći, više vinu. Jasno, tradicija je zadržana, to je onaj dio pučkog veselja. Riječ je o najvećoj i najstarijoj manifestaciji takve vrste na području Sisačko-moslavačke županije i jednoj od najstarijih takvih manifestacija u Hrvatskoj. Ne čudi stoga kako su brojna izaslanstva isticala kako je riječ o manifestaciji koja ima veliki gospodarski i kulturni značaj za Popovaču, Moslavinu, Sisačko-moslavačku županiju, ali i Republiku Hrvatsku. Sisačko-moslavačka županija od 2005. godine do 2019. uložila je iznimne milione koji su pomogli samim OPG-ovcima i onim udrugama koji su ovdje Škrlec stavili na visoku poziciju. Mislim da je to veliki značaj ne samo u poljoprivrednom nego i onom turističkom segmentu. Upravo taj jedan spoj pitome Moslavine, naših prirodnih bogatstava, vrijednih ljudi, proizvoda koje imamo, može Moslavinu i marketinški malo bolje pozicionirati i na turističkoj karti. Ovdje imamo vrijedne uzgajivače, odnosno vinare, vinogradare koji uzgajaju škrlet, dakle
koji je već prepoznat ne samo na području Republike Hrvatske, nego i šire, i ovaj brend treba i dalje razvijati. U tom kontekstu Vlada Republike Hrvatske podržava udruživanje lokalnih vinara u proizvođačku organizaciju. Čast otvorenja pripala je Veliboru Mačkiću, izaslaniku predsjednika Republike Hrvatske Zorana Milanovića, njegovog posebnog savjetnika za ekonomiju. Imamo mladu državu u kojoj nema puno ovakvih događaja, tako da svaki takav koji prelazi određene godine zahtjeva dužnu pažnju predsjednika koju je on i dao. On je pokrovitelj ove priredbe. U Moslavini nisam prvi put, tako da otprilike i znam kako je ovaj kraj, kako su dobri i vrijedni ljudi, proizvodi koji se ovdje nude, i zapravo mi je drago vidjeti da život buja. Na samom svečanom otvorenju manifestacije izabrana je Najljepša sneha. Tu je titulu osvojila Ivana Matijević iz Volodera. Voloderske jeseni i ove su godine s punim pravom stoga nosile slogan Voloderske jeseni, dani veseli. Šire cetingradsko područje bogato je različitim prirodnim i povijesnim znamenitostima. Jedna od tih znamenitosti je Špilja pećina u kojoj su živjeli i ljudi, te su pronađeni različiti arheološki ostaci. Do nje vodi poučna staza financirana europskim novcem. Istodobno, o tom projektu se ne zna ništa u turističkom svijetu zbog nezainteresiranosti cetingradske općinske birokracije i predstavlja turistički mrtvi kapital. Slunjsko, cetingradsko i rakovičko područje obiluje speleološkim objektima, pećinama, odnosno špiljama sa zanimljivom i dugom poviješću te raznolikom florom i faunom. Mnoge od tih špilja malo su poznate široj javnosti, poput one koja nosi ime pećina nedaleko od Batnoge. Općina Cetingrad za te svrhe dobila i novac od Europske unije te napravila poučnu stazu. Tu se stalo. Osim skromnih oznaka na glavnoj cesti koja od Slunja vodi prema BiH granici i na oko 3 km poučne staze za koju se skreće s glavne prometnice, osim dijela stanovnika toga kraja, za pećinu malo tko zna, jer se u općini Cetingrad očito je nema tko baviti turizmom i promidžbom znamenitosti ovoga kraja. Zato pojedinosti o pećini doznajemo od slučajnog posjetitelja iz susjednog sela Ponora. A ovo se zove Špilja kuća, a nalazi se na području općine Cetingrad. Znači, to spada, ovo spada pod mjesto Ponor. Znači, Ponor je malo odmah iznad gore, iznad brda je, znači Ponor, gdje su kućinići žive. Vidite, kućinići ima, znači, na špilje ima prozor, pa izgleda kao vrata, kada su nekod živjeli. Sad su to uredili, preuredili, ali teče kroz njega i potok. Se čuje unutra kad uđete u potok, a taj potok izlazi na ovoj drugoj strani kad se popnete ovim stepenicama. Znači, na kraju izlazi potok, vidite iz kamena kako izlazi dole i teče, spušta se dole. Špilja pećina je veliki neiskorišteni turistički potencijal, a ova lijepa i funkcionalna posjetiteljska infrastruktura neiskorištena za ovu granu privređivanja. A mi smo došli kao evo, turisti, došli smo malo vidjeti, tu je moj rodni kraj. Čuo, jesam to, ajde da idemo sad malo s djecom prošetamo da vidimo, baš je lijepo ovdje. Priroda, mir, tišina, super, super je. Na ovome području tek su 2-3 gostionice dok nema restorana do Slunja. Ali zato se u obližnjim selima može kupiti kvalitetan sir i drugi autohtoni seoski proizvodi. A to ima dosta, ima i koji se bave sirevima, imaju ljudi krave, znači kravo, vidite, konji, sve hrane konje, ima dosta tega, ovce se drže, domaća hrana, znači super je, znači ovdje za turiste super. Treba očekivati da se u općini Cetingrad probude da bi uvidjeli i iskoristili ovaj potencijal u kojega je uložen europski novac kako bi se turistički svijet upoznao s još jednom hrvatskom prirodnom znamenitosti o kojoj ne govore niti je promoviraju. Došli smo do kraja današnjih vijesti. Poštovani gledatelji, hvala vam na pozornosti. Ostanite s nama i pogledajte još kako nas vrijeme očekuje idućih dana. Želim vam ugodan ostatak večeri.